Moje ime je Šerihije Koli. Svi me znaju, a niko me ne voli. Ako ste nekad osjetili stalni nagon za mokrenjem, težinu i pritisak u mjehuru, to sam bila ja. Lako se vežem za svaki mjehur. Volim i da bolim. Često peckam, a najviše izazivam urinarne infekcije. Na moju žalost, vašu radost, moj boravak u vašem mjehuru postaje mjehur sapunice. Demon uro inspekcije protiv urinarnih infekcija spriječava svako vezivanje za mokrećni mjehur. Osjećam kako nestajem sa prvim urinom.